Kolega Orban i ja razgovaramo uvijek na margini sastanaka Europskog vijeća, pripadamo istoj političkoj obitelji, Europskoj pučkoj stranci. Moja je namjera da odnose između Hrvatske i Mađarske kao susjedne zemlje koja je nama i u bitnim trenucima početkom 90-ih davala snažnu potporu s kojom praktički nemamo ovih pitanja koje možemo nazvati rezidualnim pitanjima koje su vezane za raspad bivše SFRJ. Dakle, imamo stabilne odnose i granice i zaštite manjina. Ono što je važno da kontekst naših političkih, gospodarskih, trgovinskih odnosa ne bude opterećen situacijom koja je vezana za INA-u, odnosno MOL. Još jednom smo iskazali spremnost da riješimo to pitanje. Ono što je sasvim jasno, potvrđena spremnost mađarske strane, to je MOL-a, da proda svoj udio dionica u INA-i, a ja sam samo spomenuo da je Hrvatska donijela odluku o formiranju savjeta za mogući otkup dionica, prema tome nastavit ćemo razgovore. Za to su potrebni dosta opsežni i kvalitetni inputi brojnih stručnjaka kako bismo doveli, ja bih rekao, tu priču sa INA-om. Upravo ono što je cilj hrvatske vlade, a to je stabilna, profitabilna, vertikalno integrirana kompanija koja Hrvatskoj osigurava i rezerve plina i nafte i rafinerije koje dobro posluju i raširenu maloprodajnu mrežu sa jasnom vlasničkom strukturom u kojoj će uloga Hrvatske države biti dominantna, a fokusirat ćemo se na njeno kvalitetno korporativno poslovanje. Ono što sigurno znam, i to je stav moje vlade, da želim imati kvalitetne, dobre, političke, bliske, prijateljske, susjedske odnose sa Mađarskom. Ne želimo da situacija u INA-i MOL-u opterećuje naše relacije. Zbog toga i želimo riješiti ovu situaciju na onaj način koji sam rekao prije otprilike mjeseci i nešto dana. I čvrsto ostajem pri tom stavu. Želim oko te odluke, mislim da je postignut vrlo kvalitetan, široki politički konsenzus, nastaviti sve daljnje aktivnosti. Prema tome, Mađarska je nama prijateljska zemlja. Imamo razloga kao odgovorni lideri riješiti ovo pitanje koje trenutno sasvim sigurno nije na zadovoljavajućoj razini.